Rana dijagnostika, rehabilitacija i socijalizacija primarni su ciljevi Centra za rehabilitaciju i odgoj djece s teškoćama u razvoju Zlatni Cekin iz Slavonskog Broda. Centar je otvoren 1993. uz pomoć Franjevaca iz Bolonje i njihova karitativnog društva Antonijano, odnosno preko njihova dječjeg festivala Cekino d'Oro, čije ime, u znak zahvalnosti, ovaj centar od početka nosi. Upravljanje je preuzela Franjevačka provincija Bosna Srebrena, a pravni nositelj za Republiku Hrvatsku je Franjevački samostan u Slavonskom Brodu. Mi smo napravili ustanovu za polikliniku, dječji vrtić, pružanje socijalnih usluga i prijevoz djeci. Taj posao nije odjednom nastao. Svake godine mi smo se trudili da idemo po korak naprijed i tako da smo dobili jednu ustanovu renomiranu koju danas ljudi cijene i traže njezine usluge. Djeca s teškoćama u Zlatnom Cekinu imaju priliku uključiti se u redoviti vrtićki program, a djeca tipičnog razvoja, ako se ukaže potreba, mogu koristiti usluge logopeda, fizijatra i sl. Prostori su prilagođeni potrebama i mogućnostima korisnika, a sastoje se od triju povezanih zgrada s oko 2500 četvornih metara površine. U ustanovi radi oko 35 djelatnika, onih stručnih i pomoćnog osoblja. Radi kroz dva tima, pedijatrijski i fizijatrijski tim. Dolaze nam djeca od navršenih mjesec dana, pa čak i ranije. Dolaze nam djeca koji imaju problema u motoričkom razvoju, koji u kašljenju, koji su prije vremeno rođena. Cilj nam je da što ranije kreću sa terapijicama kako bi dosegli svoj motorički razvoj. Kroz Zlatni Cekin polikliniku tijekom dana prođe oko 200 djece na terapije. Od terapija u fizikalnom dijelu radi se Vojta, Bobat i Majs terapija te obična gimnastika. Na Vojta vježbe smo išli jednom tjedno i također paralelno s tim smo mi morali kod kuće odrađivati iste te terapije koja bi nam terapeutkinja pokazala i ogroman napredak je postignut. Sada se trenutno radi na tome da malena puza samostalno i samo dva tjedna, znači, smo već postigli od toga da uopće nije mogla podići vrat niti okrenuti se samostalno po trbuške, da sad ona samostalno i sjedi i podiže se na koljena, tako da ogroman napredak se vidi. Zlatni Cekin uz zdravstvene pruža i socijalne usluge. Poludnevni boravak u sklopu kojeg djeca prolaze sveobuhvatnu rehabilitaciju i odgojno-obrazovni proces, zatim privremeni smještaj do 5 radnih dana u tjednu te psihosocijalnu podršku u obitelji. Usluga privremenog smještaja namijenjena je djeci koja zbog udaljenosti i problema s prijevozom, kao i zbog socijalnih problema u kući i slično, nisu u mogućnosti pohađati rehabilitacijske programe u svojoj sredini. Ukupno je u sustavu socijalnih usluga uključeno oko 40 djece trenutno. U ovaj sustav socijalne skrbi zapravo brine o onim najranjivijim skupinama, a to su djece s teškoćama iz socijalno ugroženih obitelji i zapravo evo možemo se i pohvaliti i reći da velik broj djece koji kod nas dođu na vrijeme, gdje sustav odradi to dakle na vrijeme, pohađajući ovdje rehabilitaciju, čak i uspiju upisati i redovne škole uz određene prilagođene programe. Cekin dječji vrtić bavi se odgojem i obrazovanjem djece od prve godine do polaska u školu, a njegova posebnost je u tome što se u njemu radi po programu Marije Montessori i jedini je inkluzivni vrtić na području Slavonije. Uz djecu tipičnog razvoja pohađaju ga i djeca s teškoćama. U Cekinu, dječjem vrtiću, je upisano je 110 djece, od kojih je 40 djece s teškoćama u razvoju. U Cekinu radi i djeluje 5 odgojno-obrazovnih skupina, jaslice, skupina djece s teškoćama u razvoju, te 3 mješovite skupine u kojima provodimo Montessori program. Evo, od ostalih programa koje se provode u Cekinu dječjem vrtiću su, kao što sam i spomenula, Montessori program, program predškole, program potencijalno darovite djece, program kateheze dobrog pastira i program ranog učenja engleskog jezika. Pa rad u ovoj ustanovi pružio mi je jedno lijepo iskustvo
i općenito prvi put sam se susrela s radom s djecom s teškoćama u razvoju. I ova integracija djece s teškoćama mogu reći da jako obogačuje i djecu s teškoćama, ali i zdravu djecu. I stvarno se primjećuje kod zdrave djece jedno lijepo iskustvo na način na koji oni prihvaćaju tu djecu. Ne znam, stvarno ih prihvaćaju kao ravnopravne prijatelje, a opet djeca s teškoćama puno uče. Osim što su integrirana djeca s teškoćama, skupine su mješovite, tako da i mlađa djeca imaju mogućnost učenja od starije djece. To je učenje prema Montessori metodi. Maria Montessori je u stvari išla na to da skupine budu mješovite, jer je to najbliže obiteljskom okruženju, u stvari djeca najlakše uče od svojih vršnjaka. Veliki doprinos radu centra pružaju dobročinitelji i prijatelji ove ustanove. Ovdje vam imate odjele gdje tete spavaju s tom djecom preko tjedna, od ponedjeljka do petka, dežuraju se noćne smjene zbog neke djece koja ne mogu ići kući. Ovdje imate jako divnih ljudi kojima nije zadatak da dolaze ovdje raditi da dobiju plaću. Ovdje se živi pravo kršćanstva. Ovdje svaki zaposlenik ove ustanove živi s tom djecom od jutra do mraka. Frailija se teško bori da namakne hrane za tu djecu. Sredstva za čišćenje, struju, sve energente treba platiti. I najčešće moraju to tražiti i prositi kako po Hrvatskoj, tako po Europi. Zato ja ovim putem apeliram na sve one koji smatraju da bi mogli pomoći, a ne znaju gdje treba. Evo, ovo je prava ustanova gdje se treba pomoći. Tu sigurno nećete profulat i nećete reći dao sam bez veze neke svoje pomoći ili novce nekom ko to nije kvalitetno potrošio. Ovdje svaka kuna se 6 puta okrene da bi se sva ova djeca nahranila. Iz centra pozivaju roditelje djece s teškoćama da im se jave kako bi na vrijeme primila adekvatnu pomoć, a potiču i sve one koji bi željeli dati svoj doprinos, bilo novčani ili putem volontiranja, da ih kontaktiraju. Detaljnije informacije dostupne su na internetskoj stranici centra.